Evo ovako, poštovane dame i gospodo, drage kolegice i kolege, dobrodošli na današnji webinar u okviru ciklusa webinara i informativnih dana programa Obzor Europa, koji je posvećen predstavljanju poziva u 26. godini i to za klaster 6 hrana, biogospodarstvo, prirodni resursi, poljoprivreda i okoliš. Moje ime je Lucijano Jakšić i ja sam nacionalna osoba za kontakt za klaster 6 pri Agenciji za mobilnost i programe Europske unije i imat ću zadovoljstvo vas voditi kroz današnji program. Također, evo, vidimo lijepi broj nas se okupio, tako da nam je drago vidjeti interes za ovu temu, jer upravo klaster 6 okuplja neka od ključnih pitanja današnjice, od sigurnosti hrane i očuvanja bioraznolikosti do kružnog gospodarstva i klimatske otpornosti. Cilj današnjeg webinara je dati vam jasan, strukturirani, praktičan pregled mogućnosti koje se otvaraju u 26. godini, ali pokazati kako sustav podrške u Hrvatskoj može biti oslonac u pripremi vaših projektnih prijedloga. Za početak par važnih napomena. Zbog tehničkih razloga svim sudionicima su isključene kamere i mikrofoni, a svoja pitanja možete postavljati u chat prozor, te ćemo u dijelu programa posvećenom pitanjima i odgovorima na vaša pitanja odgovoriti ili možete kod kompleksnih pitanja, dakle svoj odgovor dobiti naknadno ako ostavite i svoju e-adresu. Važno je napomenuti isto da webinar snimamo isključivo za potrebe i mogućnost da webinar ponovno pogledate kao podsjetnik te u svrhu informiranja svih zainteresiranih hrvatskih prijavitelja za sudjelovanje u Obzoru Europa. Ova snimka će biti dostupna uz ostale snimke webinara na našem portalu Obzor Europa. U chat prozoru smo vam poslali i poveznice, ja se nadam da su svima vidljive, koje vam mogu biti korisne, a to su prijave za naše vjesnike, poveznica za više informacija o svim pozivima u 26. godini, dakle za cijeli Obzor, poveznica na adresar nacionalnih osoba za kontakt, te poveznica na radni program klastera 6 i prateće dokumente. Za sam početak, zadovoljstvo mi je dati riječ Ivani Puljiz, pomoćnici ravnatelja za programe Europske unije u području znanosti pri našoj agenciji, koja će vas pozdraviti i uvodno se obratiti u ime agencije. Evo Ivana, izvoli. Hvala ti najljepša, Lucijana. Evo, oteo si mi dobar dio predviđenog sadržaja uvoda, ali snaći ću se. Dakle, poštovane sudionice i sudionici, drage kolegice i kolege, srdačno vas pozdravljam u ime nacionalnog sustava podrške provedbi programa Obzor Europa, kojima nacionalno strateški upravlja Ministarstvo znanosti, obrazovanja i mladih, a naravno posebice ima Agencije za mobilnost i programe Europske unije koja predstavlja i značajan dio nacionalnog sustava potpore, te je u tom smislu resornome ministarstvu velik partner. Kako je kolega Lucijano lijepo i najavio, ušli smo u posljednje 2 godine ovog okvirnog programa i komisija je krajem prosinca objavila nove radne programe s pozivima, pa smo se tim povodom i danas okupili. Kako je kolega Lucijano zbilja sažeto i strukturirano iznio dosta važnih uvodnih podataka, ja ću iskoristiti prigodu onda samo zahvaliti mojim kolegama na organizaciji i na angažmanu oko predstavljanja i kolegici Zorani Barišić što će nakon ovog mog kratkog uvoda vam dati jedan lijepi pregled sustava podrške i potpornih mjera. Zahvalila bih vama na interesu i dala par dodatnih rečenica osnažujućih potencijalnim kolegama koji su ili neiskusni ili dosta novi u temi obzora. Kako je kolega Lucijano lijepo i rekao, za vas svježe i nove na raspolaganju imamo bogatu ponudu uvodnih materijala, dakle možete se u okviru ciklusa koji je bio namijenjen uvodnom predstavljanju informirati općenito o obzoru i ovim klasterima. Poveznice imate. Također smo priredili i radionicu za pisanje projektnih prijedloga koja je u okviru iste vijesti o uvodnim sadržajima dostupna, kako materijali tako i poveznica na snimku. I jednako bih tako uputila na usluge koje pruža naš tim nacionalnih osoba za kontakt za pravna i financijska pitanja koji djeluje pri agenciji. Naime, najviše upita i biva usmjereno kako tijekom razvoja projektnih prijedloga te tako i kasnije tijekom provedbe upravo kolegama koji se bave pravnim i financijskim pitanjima. Dali su si truda da uistinu pregledno, strukturirano i obuhvatno
najčešće teme od interesa lijepo predstave na našem nacionalnom portalu Obzor Europa, pa pozivamo kad imate kakvu nedoumicu da pogledate što je od sadržaja obrađeno, a naravno da im se svakako izravno javite za pomoć s upitima, za pojašnjenja ili pak savjetovanja. Toliko od mene u ovom kratkom uvodu. Hvala puno kolegama na pripremi, a vama na interesu. Te evo riječ povratno vraćam kolegi Lucijanu Jakšiću. Evo, hvala Ivana na uvodnim riječima i naglascima na koje sve načine zapravo se trudimo biti na usluzi hrvatskim prijaviteljima u Obzoru Europa. U nastavku našeg programa prelazimo na temu koja je iznimno važna za sve vas koji razmišljate o prijavi, a to je nacionalni sustav podrške i mjere za jačanje sudjelovanja Hrvatske u programima Europske unije te novostima po pitanju EU partnerstava. O tim temama govorit će Zorana Barišić, naša nacionalna koordinatorica nacionalnih osoba za kontakt pri Ministarstvu znanosti, obrazovanja i mladih, koja će predstaviti koje su to konkretne mogućnosti i podrške na raspolaganju prijaviteljima. Evo Zorana, riječ je vaša. Ja ću podijeliti vašu prezentaciju. Hvala Lucijano. Dobro jutro svima. Nadam se da me čujete. Iskoristila bih odmah priliku i pozdravila vas sve u ime Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih. Iznimno nam je zadovoljstvo da kontinuirano zapravo imamo ovakav tip aktivnosti kojima vam stvarno pokušamo prenijeti što više moguće informacije o što relevantnije vremenu za vas u svrhu što kvalitetnije zapravo pripreme vaših projektnih prijedloga. Tako da evo, ulazim sad u posljednju fazu provedbe programa Obzor Europa, pa samim tim i u posljednji set zapravo poziva po područjima koji idu. I stvarno se nadam da ćemo boriti sve rekorde do kraja zapravo u ovom projektnom razdoblju, gotovo za ovaj klaster koji se za sada pokazuje kontinuirano najuspješniji. Ja ću vam danas iznijeti iz perspektive ministarstva kao nadležnog tijela za osiguranje vaše podrške, vašem sudjelovanju u ovom programu. Predstavit ću vam sustav podrške koji nudimo, ne samo u smislu ljudstva, već i financijsku. Tako da, Lucijano, molim te strani. Hvala. Kao što rekao, ministarstvo je nadležno tijelo koje koordinira cijelim sustavom, ono ga uspostavlja, slaže, preslaguje i zapravo glavni sugovornik onda Europskoj komisiji na nekako nacionalnoj razini i samim tim smo isto tako glavni za osiguravanje usklađenosti naših politika i mjera sa onima na europskoj razini, primarno kažem u odnosu na vaše sudjelovanje. Sustav kao sustav podrške formalno se sastoji od nacionalnih osoba za kontakt, njih je 25, u najvećem dijelu se nalaze u Agenciji za mobilnost i programe EU, poput Lucijana za ovaj klaster. Kolegice iz Hrvatske zaklade za znanost, odnosno HAMABICRA, pokrivaju treći stup koji se odnosi na inovaciju. Kolega Grabovica iz Srca pokriva područje digitalizacije u sklopu klastera 4, a kolegice iz Ministarstva unutarnjih poslova vam pružaju podršku za sudjelovanje u programu Euratom, odnosno istraživanjima vezanim uz nuklearnu energiju. Njihova zadaća primarno je da osim ovakvog tipa aktivnosti informativnih, promotivnih, odnosno na vaše sudjelovanje i vaše mogućnosti, da vam pružaju stvarno jedan na jedan podršku od samog zapravo začetka, znači utvrđivanje poziva na koje se vi možete javiti, sugeriranje na koje se pozive možete javiti, pa sve do postupka same provedbe projekta, ako je vaš projekt ugovoren u sklopu ovog programa. Tu dapače imamo poseban tip NCP-eva koji su tu za pravna i financijska pitanja koja mogu pokriti taj aspekt provedbe vašeg projekta. Može sljedeći slajd. Sve informacije o svakoj osobi, znači imate nacionalnu osobu za kontakt za svako pojedino područje, dapače više njih, u načelu 2. Možete naći u kategoriji kontakt i podrške na našem nacionalnom portalu Obzor Europa, koji je stvarno iznimno redovito ažuriran, svakodnevno se ažurira sa najnovijim informacijama, bilo u odnosu na pozive, bilo u odnosu na inicijative na europskoj ili na nacionalnoj razini koje su relevantne za našu istraživačku i inovacijsku zajednicu. Tu osim znači, nacionalnih osoba za kontakt i njihovih podataka, na kojima kontakt podataka preko koji zapravo možete koristiti kako bi stupili u kontakt sa tim istim ljudima, imate i čitav niz zapravo popratne dokumentacije, podataka, informacija o našem sustavu podrške, pa tako imate i članove programskih odbora koji zapravo zagovaraju nacionalne interese za pojedina područja koja se onda kasnije prelijevaju zapravo u teme i pravila poziva upravo na koje se vi planirate
prijaviti. I tu su naravno i najvažniji možda podaci u odnosu na mjere i našu financijsku podršku koju pruža ministarstvo u svrhu pripreme vaših projekata, o koji ću malo kasnije nešto više. Može sljedeći slajd. Kao što sam ranije napomenula, Republika Hrvatska stvarno bilježi iznimne rezultate u ovom razdoblju u kontekstu sudjelovanja u programu. Već smo, znači prešli smo već broj prijava u odnosu na cijelo prethodno programsko razdoblje tijekom programa Obzor 2020, znači prethodnika u ovom programu. Stopa uspješnosti kontinuirano iznad europskog prosjeka. Broj projekata je tu, sad prešli smo 420 projekata i imamo 664 sudjelovanja. Ono što posebno veseli i što je posebno bio zapravo nekakav naš cilj tijekom ovog programskog razdoblja je značajno uključivanje novih aktera. Mi smo mala zajednica i cilj je bio zapravo da pokušamo izbjeći klopku izoliranih otoka izvrsnosti, koji su stvarno kontinuirano već u sustavu, koji su kontinuirano sudjeluju u programima na europskoj razini i koji zapravo stvarno u najvećem dijelu su zapravo imaju najveći dio, recimo dio tog nacionalnog ugovaranja u ovom programu, tako da nam je u ovom periodu bio primaran cilj zapravo proširiti i diversificirati u bazu ne samo prijavitelja, već i uspješnih dobitnika. I mislim da smo već sada zapravo poprilično uspjeli u tome. Naime, sad smo već na gotovo 300 sudionika i zapravo smo već odavno prešli taj prag u odnosu na prethodno razdoblje, u odnosu na broj hrvatskih organizacija koji na različite načine zapravo participiraju u programu Obzor Europa, uspješno participiraju. Znači govorimo o korisnicima koji su dio ugovorenih projekata. Tu se posebno zapravo veseli, evo jučer smo imali novi update ovog svote koja je ugovorena na razini cijele države. Zapravo sad smo više ispunili na 162, već na 167 milijuna eura, što je zapravo preko 33 milijuna više u odnosu na cijelo prethodno razdoblje, odnosno program Obzor 2020 i ugovorenosti tog razdoblja. Tu bih također posebno istaknula ne samo ovaj klaster koji je stvarno kontinuirano najuspješniji. Tu je te razlike u odnosu na prethodno razdoblje se najviše vide zapravo u ovom dijelu programa koji se odnosi na jačanje kapaciteta nešto slabijih država članica u odnosu na istraživačko-inovacijske kapacitete koje nažalost Republika Hrvatska pripada. Pa možete vidjeti zapravo i na ovoj tablici na prezentaciji možete vidjeti koliko je zapravo porasla stopa uspjeha sa 12% na 28%. Pričamo za europski istraživački prostor kao pojedinačnu komponentu ovog područja, čak i stopa uspjeha u ovom trenutku 38%. Isto tako, ugovorena sredstva su 4 puta veća, a ono što ponovno posebno veseli je činjenica da imamo čak 4 puta smo povećali broj novih organizacija koje sudjeluju u ovom dijelu programa. To je posebno važno za ovaj program, jer on kao takav, ovaj dio programa kapacitira prijavitelji iz vajdenih država, tako iz Hrvatske, za ravnopravno sudjelovanje u svim drugim dijelovima. Može sljedeći slajd. Ovdje možete vidjeti rezultate po područjima. Kao što rekoh, hrana, bio, gospodarstvo, prirodni resursi, poljoprivreda i okoliš, odnosno ovaj klaster, je kontinuirano najuspješniji. Stopa uspjeha nešto je u opadanju prethodne 2 godine, u jednom trenutku je bilo preko 33%, ali daleko imamo najveći broj ugovorenih projekata. I zapravo je u tom dijelu je najuspješnija u odnosu na zapravo imamo sad sve veći uspjeh i jačanje zapravo područja zdravlja, posebno zadnje 2 godine, tako da on je zapravo žestoki konkurent možda klasteru 1, ali imamo i držimo stvarno kontinuitet jako važan u klasteru 5 klime, energije i mobilnosti koji je u prethodnom programu Obzor 2020 bio najugovoreniji u odnosu na iznos sredstava i zapravo najuspješniji u toliko i tu stvarno bilježimo i možda zapravo utvrdili smo stvarno da imamo kontinuirano najjače kapacitete možda unutar naše istraživačko-inovacijske zajednice ili barem one koje najčešće zapravo odlučuju se participirati u programu Obzor Europa i stvarno strašan uspjeh u tom dijelu, zapravo primarno se to odnosi na energetiku, ali evo veseli da imamo kontinuirano održavanje strašnih kapaciteta već za drugo programsko razdoblje za ovo područje. Onda imamo i 2 stupa zapravo, možete primijetiti primarno Europsko istraživačko vijeće u prvom stupu, a onda i ovaj 3. stup inovativne Europe u kojem imamo jednoznamenkaste stope uspjeha. Nažalost, one su u direktnoj korelaciji sa premalim brojem prijava.
i sa ipak nekim aspektima možda primarno kad pričamo o trećem stupu, možda nedovoljne zrelosti inovacijskog sustava na čemu stvarno radimo, tako da tu moramo stvarno još poraditi na svojoj primarnoj participaciji, onda i uspjehu i kvaliteti tih projekata, tako da evo isto tako koristim priliku pozvati vas da isto provjerite i pogledate sve mogućnosti koje vam se pružaju unutar Europskog vijeća za inovaciju. On je tematski u najvećem dijelu zapravo jako otvoren i radi se o jednom pokrivanju te inovacijske komponente vaše ideje, bilo na razini Pathfindera, znači nekakve razine tehnološke spremnosti od 1 do 4, transition na 4 do 6, odnosno akceleratora 6 do 9. Tu bih opet iskoristila priliku i uputila na jednu aktivnost unutar širenja sudjelovanja i jačanja europskog istraživačkog prostora koja je upravo usmjerena na jačanje kapaciteta država širenja među kojima je Republika Hrvatska, a koja kapacitira upravo za prijave na akcelerator. Trenutno je zapravo čekamo rezultate prvog takvog poziva, ali očekuje se još raspisivanje još jednog poziva. Unutar sklopu te mjere zove se Pre-Accelerator, unutar, znači, kažem, širenja sudjelovanja, tako da evo, topla preporuka da provjerite tu aktivnost, tim više što je Republika Hrvatska priredila program pečata izvrsnosti, što znači da za slučaj da se prijavite na taj Pre-Accelerator poziv, dobijete pozitivnu evaluaciju, međutim zbog nedostatka financijskih sredstava ne budete ugovoreni, ne ugovorite svoj projekt izravno sa Europskom komisijom, možete se obratiti Ministarstvu znanosti koje osigurava financiranje vašeg projekta i svih ostalih projekata sa pečatom izvrsnosti, a koji su prijavljeni na taj poziv od strane hrvatskih prijavitelja. Tako da topla preporuka da nam se javite po tom pitanju. Isput bi najavila da evo nadolazi nam, imamo infodan upravo za Europsko vijeće za inovacije u zgradi Secela 18. veljače, tako da evo, toplo vas pozivam i na taj budući informativni dan. Može sljedeći slajd. I sad ćemo doći do mjera za jačanje nacionalnog sudjelovanja, odnosno mikrofinancijske pomoći, grantova koje ministarstvo nudi. Može sljedeći slajd od Lucijano, a koje su usmjerene zapravo, to je odluka koja je zapravo već duži period na snazi, dobila prošla je kroz par iteracija, primarno u ovom razdoblju. Ona je primarno usmjerena na pružanje financijske podrške vašoj pripremi projekata, bilo inicijalnoj pripremi projekta ili ponovnoj prijavi projekta s kojim ste se već prijavili na evaluaciju Europske komisije i ne bili zapravo odabrani za financiranje zbog nedostatka sredstava, odnosno ugovaranje. Tako da evo, mjera 1 se primarno odnosi na sve aktivnosti koje vama mogu pomoći kroz umrežavanje, treninge, čak i organizaciju diseminacijskih nekakvih aktivnosti, bilo konferencija, koje vama zapravo jačaju vaš konzorcij, a s kojim se onda prijavljujete. Tu bih naravno posebno istaknula činjenicu da su prihvatljivi troškovi i savjetodavne usluge, primarno konsultantske. Znači možete prijaviti trošak konsultanta koji će vam pregledati projekt i dati svoje sugestije i sve ono što ide u takav tip usluge. I zapravo za pojedinu aktivnost možete dobiti do 2.500 eura, ali po aktivnosti. Znači ne za ukupno po projektnoj prijavi koju planirate, već po aktivnosti. Dok je mjera 2 je financijski robustnija, ovisi primarno o vašoj ulozi na projektu, da li ste partner koordinator i evaluaciji koju ste prošli na razini Europske komisije, od strane Europske komisije, tako da zapravo tu možete dobiti značajna sredstva. Znači, znali smo dodjeljivati do 18-20 tisuća eura, s obzirom da opet imate po aktivnosti maksimum od 6.000 eura. Može sljedeći slajd. Cilj mjera je, kao što sam rekla, osnažiti vas, da prijavite projekt, ali da generalno potaknemo sudjelovanje u programima Unije, pogotovo u ovom programu, da potaknemo vašu kvalitetu, ali kvalitetu vašeg stručnog osoblja na organizacijama. Naime, osim znanstveno-istraživačkog kadra, iz vaših organizacija, prihvatljiv korisnik ove mjere su i stručne službe, znači administrativna podrška, bilo u pripremi, bilo u provedbi vaših projekata. Tako da primarno su prihvatljivi korisnik mjere 1 i najčešće se zapravo koristi, imamo već čitav niz smo zapravo dodijelili financijskih potpora upravo u ovom dijelu nenastavnog kadra i koji najčešće zapravo to koristi za nekakva odlaske na neke međunarodne treninge i općenito jačanje vlastitih kapaciteta. Naravno, na mjere se mogu prijaviti znanstvene, odnosno istraživačke organizacije, javne ustanove, zaklade, organizacije civilnog društva, ali i
i privatni sektor, odnosno mikro, mali i srednje veliki poduzetnici. Može sljedeći slajd, Lucijana. Stvarno, zapravo imamo jako mali popis uvjeta koje vam zapravo koje morate ostvariti da bi dobili tu financijsku podršku. Primarno je to da morate prijaviti projekt u roku 12 mjeseci od dobivanja financijske podrške. Znači, naravno, osim trošenja sredstava u skladu s onim što ste prijavili, to je primarni i glavni uvjet. Znači, ne dobivanje ugovaranja, ne dobivanje tih financijskih sredstava, već sama prijava na poziv u sklopu programa, u ovom slučaju Obzor Europa, u roku 12 mjeseci, pri čemu naravno uvijek morate prijaviti aktivnost koja se održava u kalendarskoj godini u kojoj vi prijavljujete tu mjeru. Znači, u ovom slučaju ove godine financijsku podršku mogu ostvariti samo one aktivnosti koje planirate održati kroz 2026. godinu. Sve prijave se isključivo vrše elektroničkim putem, preko našeg portala koji smo ranije vidjeli, screenshot možete pod kontakti podrške, pod mjere pod kategoriju mjera, možete naći osim teksta odluke koji je stvarno kratak i topla preporuka da ga pročitate. Imate svu popratnu dokumentaciju koja se sastoji svega od zahtjeva za dobivanjem te financijske podrške i ispunjavanjem izjave o nepostojanju sukoba interesa i onda ove popratne dokumentacije u kojoj imate predračune, račune i slično, koji samo dostavljate na pisarnicama i Obzor mjere po kojoj se odmah postupa. Važno je naglasiti da stvarno iznimno mali broj prijava bio odbijen i najčešće to bude iz tehničkih razloga. Tako da to stvarno vas pozivam da se bez oslučavanja prijavite na ovaj tip mjera. Može idući slajd. I samo ukratko o prihvatljivim troškovima, već sam nešto o tome rekla. Mjera 1 primarno je usmjerena na umrežavanje, ali financiramo i odlazak na ugovaranje projekata nakon što dobijete pozitivnu evaluaciju. Na slajdu možete vidjeti prihvatljive troškove, znači prijevoza, najma prostora, angažmana za intelektualne usluge i sl. I spomenula sam ranije iznimku. U odnosu na stručne službe koje mogu koristiti ovu mjeru 1, one su oslobođene ovog pravila od potrebe prijave zapravo projekta u roku 12 mjeseci iz očiglednih razloga. Tako da za njih vrijedi iznimka, odnosno one su izuzete od pravila i potrebe za prijavom projekta u roku 12 mjeseci. Može sljedeći slajd. Mjera 2, kao što rekao, isto sam puno robustnija i samim tim puno je širi dijapazon zapravo aktivnosti koje su prihvatljive za financiranje, istraživački rad, trošak intelektualnog vlasništva, zaštite istog, nabava, održavanje istraživačke opreme i slično, ali diseminacija. Dakle, tu imate puno širi nekakav dijapazon s obzirom da imate puno veću dostupnost zapravo financijskih sredstava koje možete dobiti od strane ministarstva. Može sljedeći slajd. I za kraj bi zapravo ukazala evo na najnovije inicijative u kojima je Republika Hrvatska, odnosno Ministarstvo znanosti, odlučilo participirati. Kao što sam rekla, u ovom programskom razdoblju smo stvarno zabilježili strašan uspjeh u većini programa, međutim na nekim dijelovima programa, kao što sam i ranije isto tako spomenula, valja još raditi i poraditi. Jedna od inicijativa u kojima Republika Hrvatska nije toliko, odnosno instrumenata u sklopu programa za istraživanje inovacije UNINO, kojima Republika Hrvatska nema toliko iskustva u participiranju, su takozvana europska partnerstva. To su specifični instrumenti koji se koriste zapravo najčešće u vidu nekakvih konzorcija, različitih tipova, neću se ulaziti u tehnikalije, a kojima se zapravo pokušava ostvariti neke ciljeve za koje se smatra da se na niti jedan drugi način kroz program ne mogu ostvariti. I zapravo se najčešće provode u vidu zajedničkih godišnjih poziva unutar tog partnerstva u kojima participiraju države članice, odnosno organizacije iz država članica. U ovom slučaju, naravno, o tome i temeljem toga su se izjasnile, su dio tog konzorcija. Pa je tako Republika Hrvatska odlučila u 4 nova konzorcija. 4 primarno imamo, znači, tekući koji je već ugovoren i u sklopu koji je već raspisan prvi poziv, on se odnosi na zdravlje mozga. Tu imamo još i partnerstvo usmjereno na zaštitu kulturnog nasljeđa i ono što je možda posebno za vas važno u ovom klasteru 6, sirove materijale, partnerstvo na temu sirovih materijala, sirovina i partnerstvo na temu šume i šumarstva. Osim, znači, zdravlja mozga, koje, kažem, ugovoren je, prošao evaluaciju i već smo raspisali prvi poziv. Odnosno raspisani poziv u sklopu partnerstva u sklopu kojeg Republika Hrvatska participira, tako da to znači da mi
svakog onog prijavitelja na poziv koji je raspisan u sklopu od bilo kojeg od ovih partnerstava. Republika Hrvatska financira hrvatske prijavitelje na poziv u sklopu tih partnerstava, bilo da one predvode konzorciju, su dio tog konzorcija. I zapravo do kraja ove godine očekujemo raspisivanje poziva za i druga dva partnerstva, znači ovaj koji se odnosi na sirovine, ali i sirove materijale za digitalnu i zelenu tranziciju i za područje šuma. To znači zapravo da ćemo raspisati poziv, odnosno raspisat će se zajednički poziv na razini cijelog konzorcija koji predvodi ovo partnerstvo. Republika Hrvatska, ponavljam, će participirati i podržavati zapravo sudjelovanje naših prijavitelja. Što to znači? Znači da ćete moći se prijaviti, naći svoj konzorcij, prijaviti se na taj zajednički poziv i za slučaj da vaš projektni prijedlog prođe međunarodnu evaluaciju unutar tog partnerstva, možete, znači dobit ćete sredstva od nacionalne razine, znači od strane Ministarstva znanosti, obrazovanja i mladih, imati pravo na ugovaranje svog dijela, ali tog budžeta, tom programu mi ćemo ga pokriti. Za sve informacije zapravo, s obzirom da su ova četiri partnerstva su tek više manje u pokretanju, očekujemo više informacija nešto kroz par mjeseci, ali svakako očekujte i aktivno informiranje vas o ovim pozivima u sklopu drugih informativnih dana, a vjerojatno i specifičnog infodana, kako bi dobili sve informacije o mogućnostima svog sudjelovanja. Tako da evo, to je samo, nazovimo to tako, hrvatski heads up za vas i za naredno razdoblje. Evo, nadamo se da ćemo imati jako puno prijavitelja i da ćemo imati jako puno potražnje od strane Hrvatske zajednice istraživačko-inovacijske, tako da onda imamo jako dobar argument zašto participirati i u svim sljedećim godišnjim zajedničkim pozivima u sklopu ovog partnerstva, odnosno povećati tu financijsku omotnicu nacionalnu za sudjelovanje. Toliko od mene, malo sam već produžila, isprike Lucijano. Hvala svima. Možete vidjeti na ovom zadnjem slajdu, možete vidjeti sve kontakt podatke. Za sve podatke koje vam trebaju u odnosu na koordinaciju, znači iz Ministarstva znanosti, možete se obratiti kolegici Doris Jozić i mene na mail koordinacije.obzoreuropa@muzom.hr, a za sve informacije vezano za mjere možete nam se obratiti na mail obzor_mjere@muzom.hr. Stvarno se revno obrađuju i stvarno dobivate brzo povratne informacije. Kažem, svaki se zahtjev odmah obrađuje i odmah se ide u izradu odluke o dodjeli, odnosno ne dodjeli sredstava po vašem zahtjevu. Eto, hvala toliko od mene. Evo, hvala Zorana na jasnom i korisnom pregledu mjera i mogućnosti koje stoje na raspolaganju našim prijaviteljima, kao i na novostima po pitanju partnerstava. Evo, samo sekundu. Dakle, sad prelazimo na središnji dio današnjeg webinara, to je pregled novih natječaja u 26. godini za klaster 6. Sekundu da postavim prezentaciju. Evo, nadam se da se prezentacija vidi. Dakle, danas govorimo o klasteru 6 programa Obzor Europa, a područje je to koje se izravno dotiče hrane koju jedemo, resursa koje koristimo i okoliša u kojem živimo. Riječ je o klasteru koji povezuje znanost, inovacije i praksu u poljoprivredi, biogospodarstvu, prirodnim resursima i zaštiti okoliša. On ima ključnu ulogu u provedbi Europskog zelenog plana i cilja da Europa do 2050. godine postane klimatski neutralna. Upravo se u ovom klasteru otvaraju prilike za projekte s vrlo konkretnim utjecajem na gospodarstvo, zajednice i javne politike. U nastavku ćemo vidjeti koje su to prilike u 2026. godini i gdje se hrvatski prijavitelji mogu najrealnije uključiti. Klaster 6 zauzima središnje mjesto u Obzoru Europa jer izravno povezuje znanstvena istraživanja s ključnim društvenim i gospodarskim izazovima vezanim za hranu, prirodne resurse i okoliš. Njegov fokus nije samo na razvoju novih tehnologija, već na sustavnim promjenama koje povezuju prirodu, gospodarstvo i javne politike. Posebno je važan doprinos klimatskim i okolišnim ciljevima programa, uključujući obvezu da se znatan dio proračuna usmjeri na klimu i bioraznolikost. Za hrvatske prijavitelje to znači priliku za uključivanje u europske projekte s jasnim društvenim učinkom i dugoročnom relevantnošću.
Klaster 6 također polazi od činjenice da se postojeći modeli proizvodnje i upravljanja resursima više ne mogu nositi s pritiscima na okoliš i društvo. Naglasak je na zaustavljanju degradacije okoliša, obnovi bioraznolikosti i istodobnom osiguravanju sigurnosti hrane i vode. Ovdje se ne traže parcijalna rješenja, već transformativni pristupi koji povezuju znanje, inovacije i upravljanje. Projekti u ovom klasteru moraju pokazati kako konkretno doprinose održivijim sustavima, a ne samo tehničkom napretku. Također, klaster 6 izravno provodi ključne europske politike poput Europskog zelenog plana, strategije za bioraznolikost i akcijskog plana za kružno gospodarstvo. Radni program prevodi te strateške ciljeve u konkretne istraživačko-inovacijske teme s jasno definiranim očekivanim učincima. Na taj način se osigurava da financirani projekti imaju stvaran doprinos smanjenju zagađenja, jačanju otpornosti ekosustava i razvoju biogospodarstva. Za naše prijavitelje je ključno razumjeti ovu povezanost politika i projekata jer se upravo na toj razini evaluira relevantnost projektnih prijedloga. Klaster 6 ima 7 destinacija koje čine jasan i logičan okvir koji pokriva cijeli spektar održivosti, od prirodnih ekosustava do društvenih i digitalnih rješenja. Svaka destinacija ima vlastitu ulogu, ali su međusobno snažno povezane i potiču interdisciplinarne projekte. Ovaj pristup omogućuje da se isti projektni konzorcij često može pozicionirati unutar više strateških ciljeva. Za hrvatske dionike to znači veću fleksibilnost u pronalasku odgovarajuće teme i jače uključivanje u europske lance vrijednosti. Sama struktura klastera 6 jasno pokazuje pomak od čistog istraživanja prema primjeni, demonstraciji i sustavnim rješenjima, a naglasak je na povezivanju znanosti, industrije, javne uprave i krajnjih korisnika. Posebno se vrednuju projekti koji donose mjerljive promjene u praksi, u upravljanju resursima, proizvodnji hrane ili zaštiti okoliša. U tom smislu klaster 6 je izrazito otvoren i za javni i za privatni sektor, uključujući male i srednja poduzeća. U klasteru 6 uspješni projekti nisu oni koji nude samo dobra istraživačka rješenja, već oni koji jasno pokazuju kako će ta rješenja biti primijenjena i imati učinak. Evaluatori posebno gledaju doprinos očekivanim učincima pojedine destinacije, razinu ambicije i uključenost relevantnih dionika. Važno je već u prijavi pokazati razumijevanje šireg političkog i društvenog konteksta teme, a drugim riječima klaster 6 nagrađuje projekte koji povezuju znanje s promjenom u stvarnom svijetu. Sad prelazimo na destinacije sa vrlo kratkim osvrtom u kojem smjeru, dakle, što je njihov fokus. Dakle, destinacija 1 usmjerena je na očuvanje i obnovu prirode s naglaskom na bioraznolikost, funkcionalnost ekosustava i njihovu ulogu u prilagodbi klimatskim promjenama. U drugoj destinaciji vidimo da je ona usmjerena na transformaciju prehrambenih sustava od primarne proizvodnje do potrošnje, s ciljem da europska hrana bude zdravija, održivija i pristupačnija. U trećoj destinaciji vidimo da je ona usmjerena na razvoj kružnih i održivih rješenja u biogospodarstvu s ciljem smanjenja ovisnosti o fosilnim resursima i jačanje otpornosti europskog gospodarstva. Četvrta destinacija usklađena je s ciljem Europskog zelenog plana Zero Pollution, te je usmjerena na smanjenje onečišćenja zraka, vode i tla i stvaranje netoksičnog zdravog okoliša. Peta destinacija povezuje upravljanje prirodnim resursima s ublažavanjem i prilagodbom klimatskim promjenama kroz integrirane pristupe na kopnu, slatkim vodama i morima. Šesta destinacija usmjerena na jačanje otpornosti i održivosti ruralnih i obalnih i urbanih zajednica kroz zelenu i digitalnu tranziciju te razvoj inovativnih poslovnih i upravljačkih modela. I sedma destinacija, ona povezuje tehnologiju, podatke i politike s ciljem razvoja pametnog, održivog i transparentnog upravljanja prirodnim resursima. Ovim pregledom, dakle, smo obuhvatili glavne destinacije klastera 6, čiji će pozivi za projekte izravno održavati očekivane učinke i ciljeve svake tematske cjeline. Za uspješnu pripremu projektnog prijedloga ključno je razumjeti logiku programa Obzor Europa, uključujući političke prioritete, strukturu poziva i financijski okvir. Prijavitelji trebaju jasno pokazati kako njihov projekt doprinosi ciljevima odabrane destinacije i Europskog zelenog plana. U tom procesu važno je koristiti službene dokumente poput program guida, odnosno vodiča, strateškog plana 25. do 27. i radnog programa klastera 6. Preporučuje se i rano povezivanje s partnerima te aktivno sudjelovanje u mrežama i informativnim događanjima radi pravodobnog oblikovanja i kvalitetnog konzorcija. Ovdje su prikazani na ovom slajdu, dakle, korisni dokumenti i odmah i poveznice na njih.
U nastavku ćemo preći sad na konkretne pozive klastera 6 koji su već otvoreni ili se otvaraju tijekom 26. godine u okviru radnog programa koji je sad aktualan, dakle 26-27. Fokusirat ćemo se na sadržaj pojedinih tema, rokove te očekivane učinke, no prije toga ćemo proći kratke napomene koje su od primarnog značaja, a time osim samog sadržaja projektne prijave, to su ključni elementi za uspješnu projektnu prijavu. Prije nego, dakle, pogledamo pojedinačne teme, važno je razumjeti osnovni okvir prijave u klasteru 6. Većina poziva provodi se kao takozvani single stage, gdje se odmah podnosi cjeloviti projektni prijedlog, dok se two stage, dakle u 2 faze, koristi za složenije teme i omogućuje filtriranje najboljih koncepata u, dakle, prvoj fazi, s obzirom da postoje 2. Također treba razlikovati tip aktivnosti, da li je to Research and Innovation Action ili Coordination and Support Action, takozvani RIA, IA ili CSA, jer oni jasno određuju razinu zrelosti ideje, dakle od istraživanja i razvoja preko demonstracije i inovacija ili koordinacijskih i potpornih aktivnosti. Kod takozvanih RIA i IA projekata nužan je međunarodni konzorcij, dok su CSA često fleksibilniji tipovi projekata, ali uvijek treba provjeriti specifične uvjete pojedinog poziva. Klaster 6 pritom ostaje izrazito otvoren širokom krugu prijavitelja, od znanstvenih institucija i poduzeća do javnog sektora i organizacija civilnog društva. U klasteru 6 nema takozvani, ili ih tako možemo nazvati, masovnih poziva. Većina tema predviđa financiranje 1, 2, eventualno 3 projekta. Naravno, postoje iznimke i, dakle, prosječni RIA ili IA projekt je procijenjenog proračuna od 5 do 7 milijuna eura ili nešto oko toga. Dakle, ne mora biti točno toliko, ali evo, komisija procjenjuje da su to ti gabariti projekta u financijskom smislu. CSA su financijski manji pozivi, teme i projekti, ali često su možda lakši za koordinaciju, podcijenjeni su možda u konkurenciji koja je već izverdirana u Obzoru Europa. Reklo bi se da su možda i idealni za nove prijavitelje, a za hrvatske prijavitelje ključno je rano uključivanje u snažne konzorcije i jasno pozicioniranje vlastite dodane vrijednosti, jer i manji broj financiranih projekata ostavlja vrlo malo prostora za prosječne ili nedovoljno fokusirane projektne prijedloge. Two stage pozivi, dakle pozivi u 2 faze koje smo spomenuli, oni su manji po broju, dakle u samom radnom programu, ali su nadprosječni po proračunu. U pravilu se tu financiraju do 3 projekta u pojedinom pozivu. Two stage pozivi namijenjeni su temama veće strateške važnosti i složenosti, gdje Europska komisija u prvoj fazi želi prepoznati najbolje i najrelevantnije koncepte prije traženja pune projektne razrade. Takav pristup smanjuje rizik za prijavitelja, ali istodobno s druge strane zahtijeva izuzetno jasnu viziju, snažan očekivani učinak i dobro promišljeno partnerstvo već u prvoj fazi prijave. Sad prelazimo na konkretne pozive, dakle ovdje čisto da se možete snaći, dakle naziv destinacije na engleskom i hrvatskom, kad se taj poziv otvara, dakle otvaranje 17.4. u ovom slučaju i rok je 17.9. za podnošenje projektnih prijedloga. Njih najlakše možete pronaći, dakle, po tom topic ID-u, odnosno šifri pojedine teme, punom nazivu teme, tip aktivnosti, dakle o kojem smo sad malo prije rekli više riječi, i kakav je fokus poziva. U destinaciji 1, dakle, i temama koje se otvaraju u 26. Govorimo o kako zaustaviti gubitak bioraznolikosti i ponovno uspostaviti funkcionalne ekosustave u Europi. Ovdje se ne radi samo o zaštiti prirode, nego o razumijevanju uzroka degradacije i razvoju rješenja koje podupiru otpornost društva, poljoprivrede i gospodarstva. Teme obuhvaćaju sve razine ekosustava, od kukaca i podzemnih voda do mora i zaštićenih područja. Tu je snažan naglasak na znanstveno utemeljenim modelima i scenarijima za budućnost. Pozivi su prvenstveno istraživačkog karaktera, što ih čini posebno relevantnim za znanstvene institucije, ali i za javna tijela i organizacije koje sudjeluju u upravljanju prirodom. Za hrvatske prijavitelje ovo je prilika za pozicioniranje lokalnih ekosustava i znanja u europski kontekst, te za sudjelovanje u oblikovanju politika temeljenih na dokazima. U drugoj destinaciji, koju imamo ovdje na 2 slajda, s obzirom na broj tema, ona je usmjerena na transformaciju prehrambenih sustava od polja do stola s ciljem povećanja otpornosti, održivosti i konkurentnosti europske poljoprivrede. Naglasak je na inovacijama koje omogućuju sigurnu proizvodnju hrane uz smanjeni pritisak na okoliš, uključujući nove fitosanitarne pristupe, otpornost na pesticide i razvoj proteinskih kultura. Teme obuhvaćaju i napredna rješenja poput kontroliranih proizvodnih sustava te kružnih modela u stočarstvu, što pokazuje pomak prema tehnološki i okolišno pametnoj poljoprivredi.
Kombinacija RIA, IA i CSA, koju ovdje možemo vidjeti, jasno pokazuje da se traži i nova znanja i rješenja spremna za primjenu u praksi. Za hrvatske prijavitelje ovo je prilika za povezivanje istraživanja proizvođača i industrije u projekti koje izravno utječu na sigurnost hrane i tržišnu konkurentnost. U drugom dijelu prikaza tema u destinaciji 2, dakle ovdje se radi o temama koje šire fokus prehrambenih sustava prema zdravlju ljudi, znanstvenim temeljima prehrane i globalnoj odgovornosti Europske unije. Teme obuhvaćaju upravljanje ribarstvom, prehranu temeljenu na zdravstvenim i socioekonomskim čimbenicima, te sve važniju ulogu mikrobioma u otpornim prehrambenim sustavima. Posebno naglašen One Health, odnosno jedno zdravlje pristup, koji povezuje zdravlje ljudi, životinja i okoliša u jedinstveni okvir. Dio poziva ima i snažnu međunarodnu komponentu, osobito prema Africi, što otvara mogućnost za međunarodnu suradnju i jačanje globalnih lanaca vrijednosti. Za hrvatske prijavitelje ovo su teme u kojima se znanstvena izvrsnost, javno zdravlje i razvojna politika mogu povezati u projekte s izrazitim društvenim učinkom. U trećoj destinaciji, koja je također na 2 slajda, destinacija 3 je fokusirana na prelaz s linearnog na kružno gospodarstvo kroz razvoj biotemeljenih materijala, procesa i industrijskih rješenja. Naglasak je na inovacijama koje smanjuju ovisnost o fosilnim resursima, povećavaju učinkovitost korištenja biomase i stvaraju nove održive lance vrijednosti. Teme jasno pokrivaju cijeli ciklus od razumijevanja tokova biomase preko razvoja novih materijala do skaliranja rješenja spremnih za tržište. Dominacija IA, odnosno Innovation Action, poziva pokazuje da se traži rješenja s visokim stupnjem tehnološke zrelosti i jasnim industrijskim potencijalom. Za hrvatske prijavitelje ovo je jedna od najkonkretnijih prilika za uključivanje poduzeća, istraživačkih organizacija i industrije u projekte s mjerljivim gospodarskim i okolišnim učinkom. U nastavku popisa tema, u trećoj destinaciji vidljivo je da teme imaju i fokus na razvoju tehnologija prema njihovoj tržišnoj primjeni, standardizaciji i dugoročnoj održivosti. Posebna pažnja je na uklanjanju prepreka za ulazak biobaziranih proizvoda na tržište, uključujući norme, certifikaciju i poslovne modele. Teme koje se bave biootpadom i nus proizvodima jasno pokazuju ambiciju Unije da otpad postane resurs unutar kružnog gospodarstva. Uključivanje morskih bioresursa dodatno širi biogospodarstvo prema plavoj ekonomiji i održivom korištenju mora. Za prijavitelje je ovo prilika da povežu istraživanje, industriju i tržište te pozicioniraju svoje rješenja kao stvarne alternative fosilnim proizvodima. Četvrta destinacija izravno se veže uz cilj Europskog zelenog plana Zero Pollution i usmjerena je na smanjenje onečišćenja koja izravno utječu na zdravlje ljudi i ekosustava. Pozivi obuhvaćaju aktualne i kompleksne izazove od utjecaja podvodne buke na morske ekosustave preko sanacije ratom pogođenih područja do osiguravanja održivih vodnih resursa u ruralnim sredinama. Naglasak je na znanstveno utemeljenim rješenjima, ali i na demonstraciji tehnologija koje mogu imati stvarni učinak u praksi. Ova destinacija jasno pokazuje kako istraživanje i inovacije postaju alat za odgovor na krizne situacije i dugoročne okolišne pritiske. Za naše prijavitelje posebno su relevantne teme vezane uz vode, obalna i morska područja te otpornost lokalnih ekosustava. Peta destinacija usmjerena na klimatsku akciju kroz upravljanje tlom, vodnim resursima i ekosustavima koji su ključni za otpornost društva i gospodarstva. Ovi pozivi kombiniraju znanstvene analize s razvojem konkretnih politika i infrastruktura koje omogućuju prilagodbu klimatskim promjenama u poljoprivredi, šumarstvu i upravljanju vodama. Poseban je naglasak na usklađenosti klimatskih mjera, njihovu pravednost i dugoročnu učinkovitost u različitim regionalnim kontekstima. Teme povezuju istraživanje, javne politike i planiranje infrastrukture, što je ključno za smanjenje klimatskih rizika. Za naše prijavitelje ovo su strateški važni pozivi zbog povezanosti s vodnim resursima, poplavama, sušama i prilagodbom poljoprivrede klimatskim promjenama. Šesta destinacija i prikazana tema, dakle stavlja u središte lokalnu zajednicu i njihovu sposobnost da odgovori na ekološke, gospodarske i društvene promjene. Naglasak je na inovacijama koje jačaju otpornost ruralnih, obalnih i urbanih područja kroz nove poslovne modele, društvene inovacije i pametno korištenje lokalnih resursa. Poziv pokazuje da se konkurentnost više ne mjeri samo ekonomskim pokazateljima, već i kvalitetom života, uključivošću i održivošću. Ovdje se istraživanje i inovacije izravno povezuju s razvojnim politikama i praksama na terenu. Za nas je to važno, dakle osobito u ruralnim i obalnim područjima i prilika za projekte koji donose stvarne promjene lokalnim zajednicama. U sedmoj i posljednjoj destinaciji i single stage projektnim temama
Dakle, teme su u 7. destinaciji fokusirane na jačanje upravljačkih kapaciteta i korištenje podataka, digitalnih alata i znanja kao temelja za provedbu Europskog zelenog plana. Naglasak je na razumijevanju društvenih dimenzija održivosti, učinkovitijem korištenju geoprostornih podataka te jačanju sustava prijenosa znanja kroz AKIS mreže. Ovdje se ne razvijaju samo tehnologije, već i novi modeli upravljanja koji povezuju politiku, znanost i praksu. Prikazane CSA aktivnosti, odnosno tipovi projekata, jasno pokazuju važnost koordinacije otvorenih podataka i suradnje među dionicima na europskoj razini. Za naše prijavitelje, posebno javna tijela, savjetodavne službe i istraživačke institucije, ovo su pozivi koji omogućuju snažan utjecaj na oblikovanje politika i provedbu održivih rješenja. U nastavku prelazimo na dvostupanjske pozive koji su posebno prikladni za kompleksne i ambiciozne projekte. Ovakav postupak, dakle, kao što je već najavljeno, omogućuje prijaviteljima da u prvoj fazi testiraju ideju kroz sažeti koncept na u pravilu 10 stranica, bez potrebe za potpunim projektnim prijedlogom, a u drugu fazu ulaze samo najbolje ocijenjeni koncepti, što značajno povećava kvalitetu projekata i učinkovitost ulaganja. Dakle, takvi two-stage pozivi potiču strateško promišljanje, snažan fokus na učinak i jasnu europsku dodanu vrijednost. Za prijavitelje to znači manji početni rizik, ali i veću konkurenciju u drugoj fazi. U prvoj destinaciji dvostupanjski pozivi usmjereni su na kompleksne izazove obnove prirode koji zahtijevaju snažnu znanstvenu osnovu, ali i aktivno uključivanje društva. Teme naglašavaju tzv. living labs ili žive laboratorije, dakle pristup živih laboratorija, građansku znanost, odnosno citizen science, i rješenja temeljena na prirodi, čime se znanost izravno povezuje s praksom i donošenjem odluka. Naglasak je na skaliranju dokazanih rješenja i njihove integracije u politike i gospodarske sektore. Za naše prijavitelje ovo su pozivi u kojima je posebno važno rano pozicioniranje u konzorcijima i jasna vizija dugoročnog učinka na prirodu i društvo. U drugoj destinaciji dvostupanjski pozivi usmjereni su na jačanje konkurentnosti europske poljoprivrede kroz učinkovitije i održivije korištenje ključnih proizvodnih inputa. Riječ je o takozvanim open topic pozivima, što prijaviteljima daje veliku slobodu u oblikovanju projektnih ideja, ali i zahtijeva jasno definiranu logiku učinka. Fokus je na rješenjima koja istodobno povećavaju produktivnost i smanjuju pritisak na vodu, energiju i hranjiva. Za naše prijavitelje ovi su pozivi ovo su pozivi zapravo u kojima je važno pokazati primjenjivost rješenja u različitim agroekološkim uvjetima i potencijal za širu primjenu u Europskoj uniji. U trećoj destinaciji dvostupanjski pozivi usmjereni su na sustavna integrirana rješenja koja nadilaze pojedinačne tehnologije ili proizvode. Naglasak je opet na spomenutim Living Labs pristupu u gradovima i regijama gdje se kružna rješenja testiraju i demonstriraju u stvarnim uvjetima. Ovdje se traže projekti koji povezuju javni sektor, industriju, istraživanje i građane u zajedničkom razvoju kružnih sustava. Za naše prijavitelje ovo je prilika za uključivanje u velike europske inicijative koje imaju vidljiv učinak na regionalni razvoj i urbanu transformaciju. U četvrtoj destinaciji prikazani poziv fokusiran je na razvoj i pilot primjenu bioremedijacijskih rješenja za sanaciju onečišćenih vodenih ekosustava. Naglasak je na tehnologijama i pristupima koji mogu odgovoriti na složene i često dugotrajne oblike zagađenja voda. U petoj destinaciji dvostupanjski poziv izravno je vezan uz novu europsku strategiju otpornosti voda i odgovara na rastuće klimatske pritiske na vodne sustave. Također je riječ o open topic pozivu koji potiče razvoj inovativnih rješenja za povećanje otpornosti voda u različitim klimatskim i geografskim kontekstima. Naglasak je na integriranim pristupima koji povezuju znanost, upravljanje vodama i klimatsku prilagodbu. U destinaciji 6 u 26. godini nemamo predviđenih dvostupanjskih poziva, što je važno istaknuti kako bi se prijavitelji mogli realno usmjeriti. To ne znači smanjenu važnost ove destinacije, već odraz programskog planiranja i raspodjele poziva po godinama. Teme vezane uz otpornost zajednice i društvene inovacije i teritorijalni razvoj ostaju relevantne kroz single stage pozive i druge dijelove programa Obzor Europa. Za potencijalne prijavitelje ovo je prilika za stratešku pripremu i rano pozicioniranje u konzorcijima za sljedeće radne programe. I u sedmoj destinaciji dvostupanjski poziv usmjeren na razvoj Earth Intelligence rješenja koje povezuju promatranje okoliša i naprednu umjetnu inteligenciju. Cilj je stvoriti velike količine okolišnih podataka u konkretne alate za donošenje politika i strateških odluka. Kao open topic, poziv omogućuje širok raspon pristupa, ali jasno traži projekte s jakim analitičkim kapacitetom i izravnim učinkom na javne politike. Evo sad,
napravili smo pregled i sad bi vam također još naglasio, dakle, za sve one koji razmišljaju o prijavi ili već rade na projektnoj ideji, nacionalni portal Obzor Europa, koji je već spomenut, je prva i najpouzdanija točka informiranja i na jednom mjestu su vam dostupni aktualni i najavljeni pozivi, službeni dokumenti, edukacije te kontakti nacionalnih osoba za kontakt. Uloga nas, NCP-eva, je pomoći vam da se lakše snađete u programu, usmjeriti vas prema odgovarajućim temama i pružiti vam podršku. Preporučujemo također i besplatnu pretplatu na naš mjesečni vjesnik, odnosno vjesnike iz različitih područja, kako biste pravovremeno pratili pozive i prilike relevantne za vaše područje interesa. Također, već spomenuto, Funding Tenders portal službena je platforma i centralno mjesto Europske komisije za objavu pozive, podnošenje projektnih prijava i upravljanje projektima u programu Obzor Europa. Putem portala moguće je pregledavati otvorene i nadolazeće pozive, pretraživati teme po klasterima i rokovima te pratiti cijeli evaluacijski postupak. Portal je glavno mjesto za administrativnu i financijsku komunikaciju s komisijom tijekom provedbe vašeg projekta. Za korištenje naravno je potreban EU login, korisnički račun i takozvani PIC broj ili Participant Identification Code vaše organizacije, pa je važno te korake odraditi na vrijeme. Na dnu slajda također imate i trajno otvoren poziv za evaluatore, što je izvrsna prilika za stjecanje uvida u način ocjenjivanja projekata i kvalitetnu pripremu, recimo, vaše buduće prijave. U same usluge naše NCP mreže dodatne mogućnosti za hrvatske prijavitelje dostupne su kroz projekt NCP Vajdera Net u kojem naša agencija sudjeluje, a projekt omogućuje sudjelovanje na događajima umrežavanja za vas korisnike i besplatan pregled vaših projektnih prijedloga u visokim fazama dovršenosti, gdje imate priliku, dakle, dobiti evaluaciju od vrhunskog stručnjaka koji ne mora biti iz Hrvatske nego iz specifičnog područja i na taj način, dakle, cilj je povećati kvalitetu i uspješnost hrvatskih prijava te osnažiti dugoročno sudjelovanje u programu Obzor Europa. Hvala vam na pažnji. Ovdje su kontakti NCP-eva za klaster 6. Stojimo vam na raspolaganju za dodatna pitanja, pojašnjenja i podršku na vašem putu do Obzor projekata. Evo, toliko od moje prezentacije. Mi na raspolaganju sad imamo i neko vrijeme za vaša pitanja. Dakle, imamo jedno pitanje, dakle, destinacija 6 ipak ne za urbane zajednice, samo za ruralne, a zapravo, dakle, spomenuli smo da u pitanju su i urbane zajednice. S tim da, dakle, treba uzeti u obzir točno propozicije projekta, odnosno teme gdje možete zapravo vašu ideju uklopiti. Ali evo, slobodno nam se obratite sa konkretnim upitom ili sa konceptom ideje da možemo konkretnije porazgovarati, dakle, o vašoj projektnoj ideji ili vas usmjeriti. Ima li možda još pitanja? Ja ne vidim u chatu da ima. Ali naravno pitanja možete i postaviti naknadno. Ako nema više pitanja, nastavili bi sa predstavljanjem mogućnosti u klasteru 5, klima, energija i mobilnost, koji je tematski vrlo blizak klasteru 6 i u praksi često nudi komplementarne prilike za prijavitelje. A o tim mogućnostima danas će nam govoriti doktorica znanosti Teja Sabol, koja je nacionalna osoba za kontakt za klaster 5 pri našoj agenciji za mobilnost i programe Europske unije. Evo, Teja, izvoli. Lijepi pozdrav svima, zahvaljujem kolegi na najavi. Ja sam Teja Sabol, nacionalna osoba za kontakt za klaster 5, klima, energija i mobilnost u Agenciji za mobilnost i programe Europske unije. Danas ću vam predstaviti aktivnosti koje će se financirati u novim natječajima klastera 5 u 2026. godini u okviru radnog programa za godine 2026. i 2027. Natječaji u klasteru 5, klima, energija i mobilnost, izrazito su relevantni i za dionike koji primarno djeluju u područjima klastera 6, jer se velik dio istraživačkih i inovacijskih izazova nalazi na sjecištu klimatskih politika, zatim upravljanja prirodnim resursima i održivog korištenja prostora.
Klaster 5 nudi brojne prilike za vas jer mnogi izazovi vezani uz klimatsku neutralnost, energetsku tranziciju, održivu mobilnost ne mogu biti riješeni bez znanja o ekosustavima, prirodnim resursima, poljoprivredi i bioraznolikosti. Na ovome slajdu se vidi struktura programa Obzor Europa. Crvenom sam zaokružila područje klastera 5, klima, energija i mobilnost u drugome stupu gdje se nalaze globalni izazovi. Klaster 5 ima ključnu ulogu u ostvarivanju ciljeva zelene tranzicije. Ovdje se nalazi 6 očekivanih učinaka klastera koji će se postići financiranjem projekata. Istaknula bih vam zajedničke točke u kojima se učinci klastera 5 povezuju, odnosno koji podržavaju ciljeve klastera 6. Pa tako napredak znanosti za pravednu tranziciju prema klimatski neutralnom i otpornom društvu jest povezan s klasterom 6 kroz istraživanja održivih sustava upravljanja prirodnim resursima, klimatski otpornog gospodarstva te inovacije u bioekonomiji. Olakšavanje čiste i održive tranzicije energetskog i prometnog sektora prema klimatskoj neutralnosti kroz međusektorska rješenja povezano je s klasterom 6 kroz održive energetske sustave koji omogućuju smanjenje emisija u poljoprivredi i zaštitu okoliša. Osiguravanje učinkovitije, održive, sigurne i konkurentne opskrbe obnovljivom i dekarboniziranom energijom čini poveznicu kroz održivu proizvodnju biomase i bioenergije te smanjenje utjecaja na prirodne resurse. Učinkovita, pristupačna i održiva uporaba energije u zgradama i industriji doprinosi kroz smanjenje energetske potrošnje i u agroindustriji i postrojenjima za preradu hrane, čime se povećava održivost. Postizanje održivih, uključivih i konkurentnih prometnih sustava povezuje se indirektno kroz transport hrane i biomase, logistiku održivih lanaca opskrbe te smanjenje emisija u transportu prirodnih resursa. Razvijanje multimodalnih sustava i usluga za klimatski neutralnu, pametnu i uključivu mobilnost također doprinosi klasteru 6 kroz optimizaciju transporta poljoprivrednih i šumarskih proizvoda te smanjenje ugljičnog otiska u opskrbi hranom i biomaterijalima. Ovdje sam izdvojila zajedničke poveznice, fokusi ciljeva klastera 5 i 6. Zajednički fokus i ciljevi ova dva klastera odnose se na doprinos oba klastera postizanju klimatske neutralnosti u Europi kroz smanjenje emisija, jačanje ponora ugljika i prilagodbu klimatskim promjenama, pri čemu su ekosustavi, zemljište, prirodna rješenja ključni za energetske i prometne tranzicije. Zajednički cilj je smanjenje okolišnih pritisaka povezanih s energetskim sustavima, infrastrukturom i mobilnošću. Klasteri dijele fokus na sustavna rješenja koja povezuju klimu, energiju, promet, hranu, vodu i bioraznolikost, prepoznajući da se ključni društveni izazovi moraju rješavati međusektorski. Oba klastera nastoje uskladiti gospodarske aktivnosti, uključujući energetsku proizvodnju, promet i biogospodarstvo, s očuvanjem bioraznolikosti i ekosustavnih usluga. Zajednički interes je i jačanje otpornosti ruralnih i obalnih područja kroz održivu mobilnost, lokalnu proizvodnju energije, pametno korištenje zemljišta i očuvanje prirodnih resursa. Poveznice između klastera 5 i 6 čine i natječaj klastera 5 koji se oslanjaju na znanja o funkcioniranju ekosustava, bioraznolikosti i rješenjima temeljenima na prirodi, koja su temeljna ekspertiza prijavitelja tradicionalno povezanih s klasterom 6. Energetska tranzicija i dekarbonizacija u klasteru 5 uključuju održivo korištenje zemljišta i biomase gdje se poljoprivreda, šumarstvo i gospodarstvo čine ključni doprinos. Učinkovitost energetskih i infrastrukturnih sustava u klasteru 5 često je povezana s upravljanjem vodnim resursima,
a razvoj pučinskih obnovljivih izvora energije u klasteru 5 traži doprinos znanja o morskim ekosustavima, bioraznolikosti i zaštiti okoliša, što izravno povezuje klaster 6 s tim pozivima. Natječaji klastera 5 često zahtijevaju integrirana rješenja koja povezuju klimu, energiju, promet i prostor, čime se otvara prostor prijaviteljima klastera 5 kao ključnim partnerima u multidisciplinarnim konzorcijima. Ovdje sam navela dodatne moguće komplementarnosti klastera 5 i klastera 6. Imat ćete dostupne prezentacije pa ćete moći još detaljno proučiti sve što je navedeno na slajdovima. Ovdje se nalazi struktura klastera 5 koji je podijeljen u 6 destinacija. U manjim okvirima nalaze se nazivi velikih tematskih područja unutar kojih su definirani natječaji i teme za prijavu projektnih prijedloga. Tijekom prezentacije ću vam navesti teme natječaja za 2026. godinu te aktivnosti koje se planiraju financirati u tim destinacijama. Evo, možemo prijeći na natječaje radnog programa. Dostupan je radni program. Na slajdu se nalazi poveznica za pristup dokumentu, a ovdje možete vidjeti prikazane natječaje s rokom u 2026. godini. Unutar svakoga natječaja se nalazi više tema, a ja sam danas izdvojila neke za koje sam procijenila da bi vam mogle biti interesantne. O najčešćim aktivnostima neću govoriti, neka vam ovo ostane kao svojevrsni podsjetnik, o tome je govorio i kolega prethodno. A ja bih prešla odmah na prvu destinaciju koja se odnosi na klimatske znanosti. Ta destinacija pruža priliku za istraživanja koja povezuju klimatske podatke, procjenu rizika i socioekonomske analize s konkretnim mjerama prilagodbe i ublažavanja promjena klime. Prijavitelji koji imaju ekspertizu u područjima klastera 6 u ovoj destinaciji mogu svoja znanja o bioekonomiji i okolišnim sustavima koristiti za razvoj alata i modela koji podržavaju donošenje učinkovitih politika i investicija. Teme također uključuju jačanje komunikacije i borbu protiv dezinformacija te međunarodnu suradnju za poboljšanje klimatskih modela, što otvara priliku za širi utjecaj i primjenu znanja u stvarnim sustavima. Ovdje su navedene teme unutar natječaja. Ovi pozivi povezuju podatke o klimi, procjenu rizika, analize emisija s održivom poljoprivredom, bioekonomijom ili upravljanjem prirodnim resursima. Možete ih povezati s aktivnostima koje unapređuju otpornost poljoprivrednih i šumskih sustava te planiranje rješenja za okoliš i ekosustave. Kroz ove teme moguće je koristiti napredne podatke i digitalne alate za prilagodbu klimatskim promjenama i donošenje strateških odluka u vlastitim sektorima. Navedeni pozivi klastera 5 mogli bi vam biti interesantni jer pružaju pristup ključnim klimatskim podacima, alatima i metodama za procjenu rizika, emisija i promjena u okolišu, što je temelj za održivu bioekonomiju, poljoprivredu i upravljanje prirodnim resursima. Druga destinacija podržava razvoj održivih materijala i tehnologija za baterije te napredne metode recikliranja, što pruža priliku za inovaciju u bioekonomiji i valorizaciju lokalnih sirovina. Vi se možete uključiti kroz svoju stručnost u području poljoprivrede, šumarstva, biološkim resursima, stvarajući rješenja koja povezuju biotemeljene sirovine s naprednim energetskim tehnologijama. Teme također naglašavaju međunarodnu suradnju i kružne pristupe, što omogućuje širi utjecaj i doprinos razvoju održivih i klimatski otpornih lanaca vrijednosti. Navedeni poziv iz klastera 5 fokusira se na razvoj održivih i biotemeljenih materijala za baterijske elektrode. Ovaj poziv možete iskoristiti za kreiranje inovacija u bioekonomiji povezanih s biomasom i naprednim materijalima, čime se povezuju vaša stručna znanja s industrijskim i klimatski održivim promjenama. Poziv nudi konkretnu priliku
da se različita znanja o biološkim resursima povežu s tehnološkim rješenjima koja doprinose strateškoj autonomiji Europe u proizvodnji baterijskih materijala. Prelazimo na treću destinaciju koja se tiče područja energetike. Ona podržava razvoj i demonstraciju tehnologija za obnovljive izvore energije te razvoj naprednih sustava skladištenja i upravljanja energijom, što otvara priliku za inovacije u bioekonomiji i primjenu novih materijala. Znanja o resursima i održivim materijalima može se iskoristiti za razvoj i testiranje novih komponenti, uključujući fotonaponske module i tehnologije ekstrakcije litija s naglaskom na recikliranje i dugovječnost. Osim tehnologije, teme uključuju i socioekonomske analize, modele komercijalizacije i uključivanje lokalnih zajednica, što omogućuje stvaranje održivih, klimatski otpornijih energetskih lanaca vrijednosti. Izdvojila sam dva poziva. Aktivnosti prvoga poziva obuhvaćaju razvoj rješenja za fleksibilnu proizvodnju električne i toplinske energije koja podržava lokalne industrije, smanjuje emisije stakleničkih plinova i povećava energetski kapacitet obnovljivih izvora. Natječaj je posebno zanimljiv onima koji se bave energetikom i bioekonomijom jer nudi mogućnost testiranja inovativnih tehnologija, ekonomske i okolišne evaluacije te izgradnju održivih vrijednosnih lanaca. Drugi natječaj u tablici podržava razvoj naprednih metoda i modela za istraživanje geotermalnih resursa u dubokim sedimentnim i bazaltnim slojevima. Aktivnosti uključuju procjenu okolišnih i socijalnih učinaka, povećanje preciznosti predikcija i osiguranje održive eksploatacije energije. Četvrta se destinacija također odnosi na područje energetike. Očekivani učinci uključuju doprinos učinkovitijoj, pristupačnijoj i održivijoj uporabi energije u zgradama i industriji uz korist za sektore biogospodarstva, poljoprivrede i upravljanja prirodnim resursima. Digitalizacija, interoperabilnost i upravljanje životnim ciklusom podataka omogućit će praćenje potrošnje energije i resursa, transparentnost učinaka na okoliš, te potporu donošenju odluka i u sektorima poljoprivrede, hrane i okoliša. Integracijom digitalnih alata, upravljanja podacima i kružnim energetskim rješenjima otvara se prostor za veću otpornost na klimatske i tržišne poremećaje, to je dugoročno održivost sustava koji ovise o stabilnim prirodnim i biološkim resursima. Izdvojila sam dva poziva. Prvi se poziv bavi razumijevanjem kako tehnički, društveni i ekonomski čimbenici utječu na stvarnu energetsku učinkovitost pametnih zgrada. Vama poziv može biti relevantan jer povezuje istraživanja ponašanja korisnika, društvene prihvatljivosti i održivosti s učinkovitom uporabom resursa i kružnim pristupima u izgrađenom okolišu. Drugi poziv usmjeren je na demonstraciju rješenja za uporabu i nadogradnju industrijske otpadne topline, uključujući integraciju lokalnih obnovljivih izvora topline i sustava za pohranu energije. Vaša ekspertiza može doprinijeti kroz procjenu dostupnosti i održivosti lokalnih resursa, analizu okolišnih i socioekonomskih učinaka te razvoj smjernica koje podupiru široku promjenu rješenja u različitim industrijskim sektorima. Prelazimo na petu destinaciju koja se tiče prometnog sektora, odnosno mobilnosti. Ova je destinacija usmjerena na razvoj održivih i konkurentnih prometnih sustava koji izravno utječu na učinkovitost i okolišni otisak lanaca opskrbe, zatim mobilnost u ruralnim i perifernim područjima te dostupnost tržišta za primarne proizvođače i prerađivačku industriju. Aktivnosti povezane sa sigurnošću, regulativom i obukom jačaju kapacitete za sigurnu primjenu novih tehnologija u složenim operativnim okruženjima. Ovdje je izdvojeni poziv istražuje utjecaj segmenata cestovnog i željezničkog prometa na zdravlje ljudi, na tlo, vodu i bioraznolikost. Prijavitelji mogu doprinijeti razvoju metoda mjerenja, praćenja i analize emisija te procjeni učinkovitosti mjera za smanjenje utjecaja na okoliš i zdravlje.
Posljednja destinacija se također odnosi na sektor mobilnosti. Ona predstavlja podršku održivoj i pametnoj mobilnosti u kombinaciji s jačanjem sigurnosti i otpornosti cestovne mreže u ruralnim i urbanim područjima, stvara preduvjete za stabilniji pristup tržištima, uslugama, radnoj snazi uz smanjenje okolišnog i energetskog opterećenja. Jačanje otpornosti i konkurentnosti europskog teretnog i putničkog prometa dodatno pridonosi otpornosti lanaca vrijednosti na klimatske, tržišne i operativne poremećaje, podupirući dugoročno održivo upravljanje prostorom, resursima i okolišem. Navedeni poziv fokusira se na unapređenje sigurnosti i otpornosti ruralnih cesta kroz procjenu rizika, prevenciju nesreća i planiranje odgovora na ekstremne vremenske uvjete. Prijavitelji mogu doprinijeti kroz istraživanje okolišnih učinaka ovih mjera te procjenu njihovog utjecaja na lokalne zajednice i mobilnost ranjivih skupina. Za kraj bih izdvojila jedan, recimo, možda motivacijski slajd i poticaj. Donosi slajd 5 koraka do uspjeha. Dakle, budite ambiciozni, ali realni, postavite ciljeve koji pokazuju inovativnost i učinak, ali su ostvarivi u okviru projekata i dostupnih resursa. Drugi korak je razumjeti temu. Znači, pažljivo proučite ciljeve, očekivane ishode i uvjete poziva kako biste osigurali da vaš projektni prijedlog u potpunosti odgovara prioritetima natječaja. Kao treći korak izdvajam ishode i učinke, odnosno jasno prikažite što će vaš projekt proizvesti i kakav će dugoročni učinak imati na društvo, gospodarstvo ili okoliš. Definirajte logičan, izvediv plan aktivnosti i pokažite da vaš tim ima stručnost i kapacitete potrebne za uspješnu provedbu projektnih aktivnosti. I posljednji korak je jednostavnost i jasnoća. Dakle, neka vaš projektni prijedlog bude lako razumljiv i dobro strukturiran. Evaluatori koji ocjenjuju projektne prijedloge trebaju brzo shvatiti što predlažete, zašto je to važno i kako ćete to postići. Ovdje sam navela neke korisne poveznice koje se tiču područja klime, energije i mobilnosti, između ostaloga i na informativni dan posvećen klasteru 5 koji je organizirala Europska komisija. Pa vas pozivam da proučite i ove izvore informacija, možete pronaći nešto što će biti za vas i čime ćete si otvoriti i više mogućnosti u programu Obzor Europa. A ovdje se nalaze moji kontaktni podaci i kontaktni podaci kolege Lucijana. Ako imate nekih pitanja o klasteru 5, ako vas interesiraju natječaji, slobodno nam pišite i možemo dogovoriti različite vidove suradnje za vaše uspješne buduće prijave. Hvala vam na pažnji. Evo, hvala te na pregledom i konkretno izlaganja koje povezuje područje znanstvenog i inovacijskog djelovanja potencijalnih prijavitelja u klasteru 6 i 5 Obzora Europa. Sad imamo također mogućnost vaših dodatnih pitanja na koje možemo odgovoriti u ovom trenutku. Ne vidim trenutno nijedno novo pitanje, ali evo nadamo se da su vas naša predavanja potakla na razmišljanje o uključivanju u Obzor Europa. Ako vam pitanja možda dođu kasnije, svakako nam se obratite elektroničkom poštom i možda to bude prvi korak konkretiziranja ideje kroz sastavljanje projektnog koncepta koji ćete možda prezentirati potencijalnim partnerima u vašem novom konzorciju za projekt u Hrvatskoj ili možda partnerima izvan Hrvatske jer se radi uglavnom o međunarodnim projektima i zapravo na taj način osmisliti cjelokupnu projektnu prijavu. Oni koji već provode projekte u Obzoru Europa, odnosno i prethodnim FP7 i Obzor 2020,
Kažu da je najteže bilo biti uporan jer nisu uspjeli iz prve dobiti Obzor projekt, no nakon što su dobili prvi projekt u Obzoru, da je kasnije to značilo puno lakši posao jer su se izverzirali, shvatili su sustav izvještavanja i tako dalje i pokazali su se kao pouzdan igrač i kasnije, dakle s protokom vremena i uspješno obavljenim tim prvim projektom, da su im počeli pristupati drugi vanjski partneri, potencijalni partneri, počeli su ih pozivati u druge konzorcije, odnosno u nove projekte i da zapravo to je taj stupanj, dakle najteže je dobiti taj prvi projekt, a kasnije da se stvari jednostavno događaju same od sebe. Evo, kao što smo na samom početku spomenuli, snimku ovog webinara kao i webinara koji prikazuju mogućnosti sudjelovanja u drugim dijelovima programa Obzora Europa, ne samo ovako komplementarno petice i šestice, njih možete pronaći na našem web portalu i pozivam vas opet da se prijavite na naše obavijesti kako biste bili pravodobno informirani o svim novostima i mogućnostima sudjelovanja u Obzoru Europa. Još jednom zahvaljujem svima na sudjelovanju, interesu i aktivnom praćenju. A u ime cijelog tima stojimo vam na raspolaganju za vaša pitanja u nadolasku, individualna savjetovanja i dakle nakon današnjeg događaja smatramo da je ovo možda jedno upoznavanje i da ćete nas se sa povjerenjem obratiti sa vašim projektnim idejama. Evo toliko i do sljedećeg susreta, srdačno vas pozdravljam i pozivam da nam se javite. Pozdrav svima.